Vijećnici gradskog vijeća Sarajeva danas nisu usvojili dnevni red, zbog čega je redovna sjednica gradskog vijeća prekinuta. Izjašnjavanje o dnevnom redu prethodila je 1,5-satna rasprava vijećnika o prijedlogu da u buduće sjednice gradskog vijeća prenose javni emiteri. Sjednicu su prije izjašnjavanja napustili članovi kluba SDA. Vijećnici SDP-a nisu podržali ovu inicijativu. Razlog tome je, kažu, što žele da se poštuje procedura predviđena statutom i poslovnikom. Također ističu kako ovakav prijedlog zahtjeva i određena financijska sredstva. Vi znate da je naš budžet ograničen i ja ispred kluba govorim, mi nismo jedan ovakav prijedlog ne podržali, samo smo molili da to ima jednu redovnu proceduru, analizu i financijska sredstva kako ne bismo prije svega ni građane grada Sarajeva doveli u jednu situaciju da neracionalno trošimo novac.